dvostruka emocija, pa se veselim predavanja. Hvala lijepo. Hvala što ste došli, meni je čast i veliko zadovoljstvo u svom rodnom gradu izložiti ove neke filozofske misli. Htio bih vam danas objasniti jedan filozofski problem kojim sam se bavio, ajmo reći, 5, 6, 7 godina. Problem koji smatram zagonetkom, koja zapravo nema rješenja. Na predavanjima 4 dijela koji imate uručak, odnosno handout, to će vam pomoći. U prvom dijelu predavanja bih htio predstaviti tu zagonetku koju zovem zagonetku akomodacije. U drugom dijelu bih htio sažeti ovako telegrafski 4 moguće odgovora na zagonetku i objasniti zašto ona nisu dostatna. I onda bi u trećem i četvrtom dijelu htio izložiti svoj stav, odnosno svoj odgovor na zagonetku. U prvom koraku ću reći zašto smatram da je problem koji zagonetka postavlja nerješiv i u kojem smislu je nerješiv. I tu je ključan pojam dvoslike emocije. To ću objasniti. I napokon ću ponuditi odgovor na filozofski problem koji dolazi najbliže rješenju. Ok, dakle što je zagonetka? I zapravo najvažnije mi je danas da ako nešto ponesete s predavanja jest smisao da tu stvarno postoji istinski filozofski problem koji je zanimljiv. Dakle, zagonetka akomodacije jest ovako. Tuga često prolazi, nekad i vrlo brzo, makar voljena osoba koja je umrla ostaje mrtva. Ljutnja često prolazi i kad nepravda na koju ona odgovara ostaje nepromijenjena. Takva akomodacija tuge i ljutnje, kako bi se moglo reći, to je termin Jean Piageta koji se koristi u psihologiji. Dakle, takva akomodacija čini nam se u neku ruku primjereno. Bilo bi pogrešno stalno tugovati ili biti stalno ljut. Međutim, kako ta akomodacija može biti primjerena ako činjenice na koje emocije odgovaraju ostaju nepromijenjene? Evo, to je ovako apstraktna formulacija zagonetke. Htio bih vam približiti tu zagonetku kroz neke primjere. Primjeri su mi jako važni. Dakle, počeo sam se baviti ovom filozofskom problematikom nedugo nakon smrti svoje majke. Ona je umrla potpuno neočekivano u 56. godini života i odmah sam, naravno, osjetio duboku tugu. I to s dobrim razlogom. Umrla je voljena majka. U tom trenutku sam naivno bio uvjeren da će tuga trajati, zapravo da će trajati za života moga i da će uvijek obilježiti svoje iskustvo, moje iskustvo. Međutim, na moje veliko iznenađenje to se nije dogodilo. Oporavio sam se od tuge i to zapravo vrlo brzo. A to da sam se oporavio, to je u neku ruku u redu. Koristit ću ovaj termin u redu skoro kao neki tehnički termin. Zapravo, pitanje moje je kako to može biti u redu. Dakle, vraćat ću se na to u redu. Dakle, bilo bi krivo i dalje tugovati, ili bilo bi krivo i dalje tugovati istom mjerom kao što sam tugovao kad je umrla. Međutim, činjenica zbog koje sam tugovao da je umrla majka i da ju ja volim, ostala je nepromijenjena. Nije sad da odjednom sam ju prestao voliti, pa sad dobro, nema veze više. Dakle, njezina smrt ostaje nepromijenjena i njezina smrt ostaje bitna. A s obzirom da ostaje bitna i s obzirom da je njena smrt razlog, pitanje je kako onda može nestanak tuge biti u redu. Dobro, kako sam se bavio tim problemom, saznao sam da ovo iskustvo prolaza tuge nije netipično. Na primjer, George Bonanno, razmjerno poznati znanstvenik i zagovornik takozvane nove znanosti tugovanja, The New Grief Science, kaže u svojoj popularnoj knjizi The Other Side of Sadness, dakle, druga strana tuge, to imate na uručku.
Dobra je vijest da za većinu nas tuga nije ni premoćna ni beskrajna. Koliko god bol gubitka bila zastrašujuća, većina nas je izdržljiva. Neki se nose toliko dobro da u stvari ne izgube korak u svakodnevnici. Žalost je nešto za što smo oblikovani i sigurno nas ne bi trebala nadvladati. Naprotiv, naše reakcije na tugu čine se kao skrojene da nam pomognu vrlo brzo akomodirati, to je taj termin, akomodirati gubitke kako bismo nastavili živjeti produktivne živote. Produktivne živote, tako mi kapitalisti to smatramo. To je cilj, biti produktivan. Meni banana strašno ide na živce, ali meni on strašno ide na živce zato jer sam se prepoznao u tome što on kaže. Dakle, moram priznati da on prilično dobro opisuje moje doživlje tuge. E sad, ljudi su mi rekli da sam naivan što sam mislio da će tuga trajati. Rekli su, evo, zar ti ne čitaš knjige? Ali eto, bar sam nešto naučio. Prva ulazna točka u moj filozofski problem je upravo iskustvo iznenađenja u prolazu tuge. Dakle, kad mi je majka umrla, ja sam shvatio da tugujem i shvatio sam zbog čega tugujem. A onda mi se emocija promijenila bez da sam tu promjenu shvatio. Nadalje, ta promjena u emociji je u neku ruku bila očigledno u redu. Unatoč tome što se činjenice nisu promijenile. Iznenadilo me je da unatoč tome što i dalje volim svoju majku, nekako postaje u redu da tuga oslabi i nestane. Jednom kad sam izgubio naivnost, onda sam počeo prepoznavati akomodaciju svugdje. Dolazim do drugog primjera. Dakle, dojemni primjer, bar u mom iskustvu, vi imate sigurno svoje, je kad se dogodila velika tragedija u Americi, jedna od mnogih, kad je blizu mog tadašnjeg doma, 2012. čovjek ubio 20 prvašića u osnovnoj školi, u Sandy Hooku, u Connecticutu. I kad sam to vidio, čuo na vijestima, to je zaokupilo potpuno moju pažnju i bio sam duboko potresen. Osjetio sam kombinaciju tuge, ljutnje i strave. I prvih 2 dana te emocije su potpuno prožimale moju svijest. Međutim, znao sam, jer sam naučio, što će se dalje dogoditi. Dakle, nakon samo 2 dana, točno kako sam znao, tuga, ljutnja i strava zapravo su prošli. Prestao sam razmišljati o toj tragediji, posvetio sam pažnju drugim stvarima, djeci, obitelji, poslu, produktivnom životu. Moram priznati da sam u to vrijeme igrao puno onu igricu Candy Crush, ako znate. Tako da sam se ponovno posvetio svom Candy Crushu. Sad smatram da ovo iskustvo koje opisujem, to ne upućuje na neku moju bezdušnost. Možda upućuje na moju privilegiju, što se ja u poziciji u kojoj se mogu akomodirati, dok mnogi drugi imaju puno teže situacije. Ali smatram da se tako upravo razvija ljudska emocija i da je to u redu. Htio bih nešto pojasniti, to je za nas filozofa vrlo bitno. Htio bih naglasiti da ovdje ne mislim govoriti o radnjama, nego isključivo o toku emocije. Dakle, ne mislim reći da je u redu ništa ne činiti, s obzirom na Sandy Hook. Ne smatram da je u redu ništa ne činiti, dapače, mislim da bi se nešto trebalo učiniti. Ali smatram da je u redu ne osjećati tu tugu i ljutnju i jezu. Smatram da je u redu ne biti rastrgan. Dakle, moje tema su emocije, a ne radnje, čak i ne radnje koje su okrenute prema emocijama. Dakle, nemam ništa za reći danas u ovome o tome šta treba činiti kako bi se te emocije oblikovale. Dakle, treba li se ići na terapiju, treba li se te emocije uzdržavati ili je ok uzeti nekakvu pililu. To su sve radnje koje možemo podnijeti, koje utječu na emociju, to nije moja tema.
Moja tema je samo iskustvo emocionalno. Dakle, primjer Sandy Hooka je značajan iz nekoliko razloga. Kao prvo pokazuje da je akomodacija fenomen koji se ne odnosi samo na tugu, nego i na druge emocije. Dakle, akomodiramo se na svašta, na dobro i na loše. Na jezivo i na nepravdu. I kao drugo, primjer mi je važan jer pokazuje kako se zagonetka akomodacije postavlja iz perspektive nekoga ko nije naivan. Dakle, nekoga ko zna da postoji akomodacija i da će se ona odbiti. Problem za nenaivne jest kako shvatiti, kako predvidjeti promjenu emocija u svijesti da ona nije uzrokovan promjenom činjenica na koje te emocije odgovaraju. Kako to predvidjeti, a ipak predvidjeti tu promjenu emocija kao u nekom smislu u redu. Dakle, ja znam da će mi se emocija promijeniti, ja znam da se činjenice neće promijeniti, ali ja shvaćam da je ta promjena moje emocije u redu. To je zagonetka za nenaivne. Da vam to još malo približim, htio bih vam ponuditi još dva primjera, ali ta dva primjera kao kontrast, dakle, koji se razlikuju od Sandy Hooka. To su primjeri u kojima promjenu emocija smatramo, možemo reći, povratkom u razum. Dakle, na primjer, recimo da ste na odmoru. Na odmoru ste i osjetite vrlo intenzivnu simpatiju prema novo upoznatoj osobi. I sad imate tu jaku emociju, ajmo reći, ali predviđate ispravno da ćete osjećaj te simpatije izgubiti, da će on splasnuti čim se vratite kući. Dakle, već u zrakoplovu to će postati nestajati, kad dođete kući to će proći. I možete se veseliti povratku kući kao povratku razumu. Doću još jedan primjer. Poslije putovanja preko oceana, dakle kad promijenim dosta vremenskih zona, uvijek imamo osjećaj nekakvog beznačaja, odvojenosti, subornosti. Ali znam da je to umor i zapravo promjena vremenske razlike i mogu predvidjeti da će se taj osjećaj promijeniti. I predviđanjem promjene tog osjećaja smatram povratkom razuma. Sad tvrdim da predviđanje akomodacije u slučaju kao Sandy Hooku upravo nije tako. Dakle, predviđanje akomodacije nije kao predviđanje nestanka osjećaja simpatije ili nestanka beznanja prouzročenim promjenom vremenskih zona. A to je zato jer su i simpatija, ajmo reći, i beznađe neracionalni. Ali tuga jest racionalna. Tuga i u slučaju smrti majke i jeze u slučaju ubojstva prvašića. I zato se postavlja problem u mojim slučajevima, u mojim primjerima. Dobro. Nadam se da prepoznajete problem u svom životu i svom iskustvu. Dao bih vam još jedan primjer, samo zato jer ga smatram posebno dojmljivim. To je bio primjer koji je bio dojmljiv u mom iskustvu, u mom odrastanju, možda ćete naći ekvivalent svoga. Dakle, u knjizi Čovjek bez sudbine, Imre Kertész, mađarski pisac, Nobelovac, opisuje svoje iskustvo u koncentracionalnom logoru. I na samom kraju memoara kaže ovo: već znam da će biti sreće, jer čak tamo, pokraj dimnjaka, u razdobljima između mučenja, bilo je nečega što je sličilo na sreću. Svi pitaju samo o nevoljama i grozotama, ali za mene je možda upravo to iskustvo najvažnije. Da, drugi put kad me pitaju, trebao bih govoriti o tome, o sreći u koncentracionalnom logoru. Gledajte, što ja mogu reći o čovjekom iskustvu? Meni je ponizno čitati taj memoar, ja se sjećam, to se čitao kao tinejdžer i mene je to strašno dojmilo, ali ostala mi je u sjećanju ta
izreka o sreći u koncentracionalnom logoru i jako me je to nekako uznemirilo kako to da može biti sreća u koncentracionalnom. Dakle, usudio bih se reći da Kertész ovdje opisuje, ja mislim da on nije ciničan ovdje, makar on ima tu neku duboki, ali ima i humor neki u tome, ali on, smatram, opisuje nešto kao akomodaciju. I ono što mene zaokuplja jest da je takva izdržljivost takva izdržljivost koju opisuje Kertész to je zapravo moj filozofski problem. Mi smo izuzetno izdržljivi, a naša izdržljivost se odrazuje u sposobnosti akomodacije. Dakle, to zaključuje moje izlaganje problema filozofskog. I nadam se da ste iz primjera nekako mogli i u svom iskustvu primijetiti taj fenomen akomodacije. Sad dolazi malo analitičke filozofije. Spomenuo bih, ovo predavanje se zasniva na knjizi koja mi je nedavno izašla, koju je Luka spomenuo, i u knjizi imam puno tih argumenata, osvrćem se na literaturu, neka je zanimljiva, neka je vrlo dosadna. I sad bih vam dao 4 odgovora i ovako telegrafski, ovako ukratko, pa se možemo na detalje tih literatura na koje se odgovori nadovezuju vratiti u diskusiji. Dakle, 4 odgovora su pragmatistička, antiracionalistička, nekakva vremenska i onda tvrdi odgovor. Dakle, prvo pragmatistički. Pragmatistički odgovor kaže, gledajte, akomodacija naravno da je racionalna. Racionalna je jer da se ne akomodiramo na gubitak, na smrt, ako se ne akomodiramo na nepravdu, mi bismo se jednostavno slomili. A s obzirom da bismo se slomili, onda je racionalno je ne slomiti se. Dakle, to je pragmatistički odgovor. Moj odgovor na pragmatistički odgovor je da se pragmatizam poziva na takozvane razloge krive vrste. Tu je razmjerno velika literatura o razlozima krive vrste. Šta su razlozi krive vrste? Mogu pojasniti na primjeru razloga krive vrste za vjerovanje ili za uvjerenje. Razlog krive vrste za vjerovanje ili uvjerenje je razlog koji pokazuje vjerovanje dobrim bez da ga pokazuje točnim. Dakle, razlog koji pokazuje vjerovanje dobrim, na primjer, ako vjerujem da ću uspjeti, onda je vjerojatnije da ću uspjeti. Zato je jako dobro vjerovati u uspjeh, jer to je dobro, to vodi uspjehu. Dakle, razlog koji pokazuje da je vjerovanje dobro, nije razlog koji pokazuje da je vjerovano točno. Dakle, to što je dobro vjerovati da će uspjeti, ne pokazuje da je točno da će uspjeti. Nažalost. I zato je razlog krive vrste. Uzmite kao primjer, ako se pokazuje da je loše nešto vjerovati, da je za nas loše nešto vjerovati, to ne pokazuje da je to vjerovanje netočno. I zato razlog krive vrste zapravo nije razlog. Oni se zovu razlozi krive vrste, ali nisu razlozi. Oni nisu razlozi za vjerovanje. Kad bih ja vjerovao nešto zato jer je vjerovanje loše, bio bih iracionalan. Jer to da je loše vjerovati nije razlog koji pokazuje da je vjerovanje netočno. Isto kako je što je s vjerovanjem, tako i sa tugom. To da je tuga za nas loša, zato jer smo slomljeni pa ne možemo živjeti produktivne živote, to nije razlog koji pokazuje tugu netočnom. Ono što tugu pokazuje točnom jest da se dogodila smrt. Dakle, to da je tuga za nas loša je razlog krive vrste i dakle nije razlog uopće. To je moj odgovor na pragmatizam. Postoji razmjerno velika literatura o pragmatizmu u etici vjerovanja i to je zapravo primjena te teorije, tog
te diskusije etike vjerovanja u diskusiji emocije. Ok. Emocije nisu racionalne, antiracionalisti. Ljudi moji, pa nisu emocije racionalne. Bero, ti si tako racionalni. Ti si tako uvijek racionalist. Moram priznati da sam taj prigovor vrlo često čuo i uvijek sam bio malo iritiran njima. Dakle, pitanje zašto tugovati je pitanje o razlozima koji bi obrazložili tugu, a ne o uzrocima. Dakle, zašto tugovati je pitanje koje upućuje na razloge koji ukazuju na ispravnost tugovanja, a ne na njezin uzrok. Možete usporediti tugu i temperaturu. Zašto imaš temperaturu? Jer sam bolestan. Bolest je uzrok. Zašto tuguješ? Jer mi je umrla majka. To je razlog koji nije uzročan, nego je obrazložavajući. On pokazuje zašto je racionalno tugovati, zašto je ispravno tugovati. Temperatura kad je čovjek bolestan nije ispravna ili racionalna. Temperatura se čovjeku događa. A tuga je nešto što se čovjeku ne događa, nego tuga je nešto što čovjek sam osjeća kao odgovor na... molim. Ali mislim da mu se to događa, mislim, ne inducirate sami nikakvu emociju. Emocije nisu pod našom kontrolom. Sad, tu moramo raspravljati o tome što znači kontrola, ja mislim da jesu, i da se razlika između tuge i temperature upravo odražava u tome, samo što kontrola naravno ne znači kontrola volje. Dakle, ja ne mogu voljom, ja ne mogu željom prestati tugovati ili željom tugovati. Ali tuga nije nešto što se meni događa u smislu da kad se pita zašto tuguješ, to je pitanje za razlozima iz kojih tugujem. Dakle, zašto tuguješ, ne kako to da tuguješ, nego iz kojeg razloga što pokazuje tugu ispravno. Naprimjer, da vam kaže, zašto tuguješ? Djevojka mi nije čestitala 7. mjesec našeg zajedništva. Gle, to nije dobar razlog za tugovanje. Malo promisli. Dakle, ti razlozi koje nudimo na odgovor zašto tugujete su razlozi koji tu tugu zapravo moraju cilj im je opravdati tugu. Vrlo često mi naše emocije ne možemo opravdati, a to ne pokazuje da one nisu racionalne, u mom smislu racionalne. Kad ja kažem da su emocije racionalne, ne mislim da su uvijek racionalne, a ne iracionalne. Ja mislim da su emocije racionalne, a ne aracionalne. Dakle, emocije mogu biti iracionalne, a to pokazuje da su upravo racionalne u mom smislu. Dakle, one su u prostoru racionalnosti. Tu se može usporediti emocije sa temperaturom ili probavom koja nije racionalna. Dakle, ako meni boli želudac, ukoliko je to samo bol u želucu, to nije nešto što je u prostoru racionalnosti. Bol želuca ne može biti iracionalna. Dakle, ona nije racionalna, dakle ona je aracionalna. Tuga može biti iracionalna. Dakle, je ona racionalna u svom smislu, u mom smislu. Možemo o tome dalje, ali to je pozicija. Dolazim do ove vremenitosti. Dakle, može se reći, akomodacija racionalna jer su razlozi vremenski osjetljivi. Gledajte, Cezar je ubio masu tih Helvešana u bitci kod Bibraktea. To je bilo davno, ne tugujemo zato jer je bilo davno. Razlozi prolaze vremenom. Dakle, ja ne tugujem za mojom majkom jer, a mi mislim, već vidite problem, jer to nije bilo tako davno. Ali dobro, to sigurno nije bilo tako davno kao Cezar. Fantazija mi je da me zove majka. Ali, htio bih zapravo pokazati na jednom primjeru da akomodacija nema veze sa tom idejom da je se to dogodilo davno. A to možete vidjeti ovako. Na primjer, recimo da ja idem
sa suprugom, to moja supruga bi jako voljela, da mi idemo u šumu 2 tjedna na nekako kampiranje divlje u Škotskoj, ja živim u Škotskoj, i da nemamo nikakvog interneta, nikakve mobilne telefone, ništa, samo priroda i mi. Sad mi odemo na kampiranje i prvi dan se dogodi Sandy Hook. I vi to doživite i vi ste tužni 2 dana i nakon 2 dana tuga prođe, jeza prođe. A ja se vratim nakon 2 tjedna iz šume i saznam dogodio se Sandy Hook. Sad pomisao, ali to je bilo prije 2 tjedna. To nije nikakva utjeha. Dakle, činjenica da je bila prije 2 tjedna nije utjeha. Makar činjenica da je bilo prije 2 tjedna u vašem iskustvu već pokazuje da je akomodacija u redu. A to pokazuje da je ono što čini akomodaciju racionalnom, ako išta nju čini racionalnom, da je to puno brže nego davnina strahota koje su se dogodili, na primjer Cezarova. A to zapravo ukazuje na to da akomodacija ima veze s nama, a ne sa onim što se dogodilo. Ali to nas vodi ravno opet u razloge krive vrste. Jer tuga nije o nama, tuga je o onome što se dogodilo, tuga je o smrti, a naše potrebe su jednostavno razlozi krive vrste. I to me onda dovodi do tvrdog odgovora. Tvrdi odgovor kaže, pa dobro, slijedi argument tamo gdje vodi, a to je da je akomodacija jednostavno iracionalna. Jer jedino što može promijeniti racionalnost emocije je promjena u njezinu predmetu, dakle u smrti ili nepravdi, a predmet emocija ostaje nepromijenjen i zato je akomodacija iracionalna. A šta si i očekivao, Bero, jer mi smo jednako, kako je pokazala empirijska psihologija, mi smo strašno iracionalni. Pa evo, to je još jedan primjer naše iracionalnosti. Sad, ja respektiram tvrdi odgovor najviše od svih tih odgovora i moram reći da mislim da je to odgovor koji treba pobiti, to je najteži odgovor. Ukratko, odgovorio bih na tvrdi odgovor da takva koncepcija emocija ne odgovara empirijskoj stvarnosti emocija. To jednostavno nije teorija. Teorija racionalnosti emocija koja proizlazi iz tvrdog odgovora jednostavno nije teorija racionalnosti ljudskih emocija. Mi jednostavno nismo takvi. Da bih vam to približio, citirao bih primjer, jako zgodan primjer iz članka Ljubav i smrt Dan Mollera. Moller nas poziva zamisliti 2 vrste vanzemaljaca koji su u svemu kao mi, samo razlikuju se u tome da drugčije tuguju. On te 2 vrste vanzemaljaca zove superizdržljive i subizdržljive. Dakle, superizdržljivi su, Moller, kao mi, samo što nemaju reakcije žalosti na ono što se nama čini velikim tragedijama. Kad im umru supružnici, oni slegnu ramenima i vide što je na televiziji. Nijeću da im nije stalo do voljenih osoba, u stvari istraživanja pokazuju da su spremni iskočiti u vatru za svoje supruge i pokazuju veliku brigu prije svog gubitka. Međutim, nakon njega adaptivni mehanizmi djeluju da bi odmah ugasili osjećaj boli. Subizdržljivi su kao mi, samo što nikad ne prestaju brinuti za svoje supružnike, kao u trenutku smrti. Gubitak te veze osjećaju istom dubinom nakon pola stoljeća kao nakon pola sata. Žalosni subizdržljivi su zato izrazito nesretni ljudi koji pate od neke vrste rane koja ne zacjeljuje. Meni se sviđaju primjeri, makar ja dolazim do sasvim suprotnog zaključka od Mollera. O tome možemo diskutirati. Dakle, gledajte, zamislite 3 bića. Čovjeka subizdržljivog i superizdržljivog. Dakle, svakoga iz te 3 vrste. I zamislite da svaki doživi istu smrt. Recimo gubitak voljene supruge nakon 15 godina sretnog braka. I sad zamislite da svo 3
emocionalno odgovore na tu smrt na točno isti način i to točno onako kako statistički normalno čovjek odgovori. Dakle, prvo tuguju razmjerno intenzivno, ali jako brzo ta tuga nestane i statistički nakon godinu dana se ponovno vjenčaju. Sad zamislite da svo troje točno tako kao normalni čovjek to doživi. I zamislimo prvo ovoga super izdržljivog. Njemu umre supruga i naš, te večere imaju, ne znam, idu gledati film, neku romantičnu komediju i ovaj super izdržljivi, komu je umrla supruga, ovaj plaće. Ne želi gledati film. Prijatelji kaže, pa dobro, šta je tebi? Pa umrla je. Dakle, ako zamislite kako bi se prihvatila tuga super izdržljivog, ona bi se smatrala potpuno neracionalno. Sad zamislite subizdržljivog. Dobro, prvu večer on plaću svi prijatelji, jer oni su svi jako osjetljivi. Dakle, prvi dan nema nikakvih problema. Ali prolazi vrijeme i nakon 2 tjedna ovo je već bolje, nakon 2 mjeseca već ide van i nakon godinu dana se vjenča subizdržljivi. A ovi svi njegovi prijatelji subizdržljivi dalje plaću. Jer tako, oni su subizdržljivi, oni imaju, to su njihove rane za život. Dakle, kod subizdržljivog bi doživljaj tuge, normalne, ljudske, isto bio smatran iracionalnim. A sad zamislite čovjek tuguje kako čovjek tuguje i to je primjereno. Tu ne bi bilo nikakvih problema. I ja smatram da taj primjer pokazuje da se racionalnost tuge mora shvatiti u kontekstu čovjeka. Takvog kakvog je. Biološkog i socijalnog stvorenja koje tuguje na određeni način. I to pokazuje da je tvrdi odgovor u krivu. Vidim, morao bi malo požuriti. To me dovodi do moje ideje. Moja ideja je dvostruka. Smatram da je zagonetka akomodacije nerješiva, jer joj je zapravo uzrok ustroj svijesti, struktura svijesti. Emocije, koje su oblici svijesti, imaju dvostruki ustroj. Emocija je oblik svijesti svoga predmeta. Dakle, tuga je svijest gubitka ili smrti, ljutnja je svijest nepravde. Ali emocije imaju i empirijsku stvarnost. Što možemo po Heideggeru zvati fakticitet, Sartru koji je meni bliži. Na primjer, možemo reći da je tuga proces odvajanja. Freud je rekao da je tuga proces odvajanja libida od izgubljene osobe. Kad pokušamo razumjeti racionalnost akomodacije, vidimo zapravo neku vrstu dvoslike. Moramo biti svjesni i predmeta emocije, ali i njezine empirijske stvarnosti. Međutim, ne možemo biti svjesni i jednog i drugog u istoj svijesti. To jednostavno te dvije stvari nestanu u jednu svijest. Kad smo svjesni jednoga, drugo uzmakne u pozadinu i postane ovako nejasno. Sad, zašto ne bismo mogli shvatiti dvije stvari? Dobro, teško je pratiti nešto, ali dobro, pa samo su dvije stvari. Zašto ne mogu dvije stvari stati u jednu svijest? Problem je da je svijest jedne stvari vlastita svijest nečeg drugog. Dakle, svijest gubitka je svijest voljene osobe, ali svijest svoje svijesti je svijest sebe. I zato to nestane u jednu svijest. Jedna svijest je svijest sebe. Jedna svijest je svijest sebe, a druga svijest je svijest nekog drugoga. To bih ilustrirao jednom pričicom iz knjige Richarda Morana. Imate na uručku pričicu, prepričao bi ju u vlastitim riječima. Dakle, Moran citira primjer iz romana Kingsley Amisa
gdje čovjek ide i provede noć u nekom noćnom klubu sa drugom ženom i onda se vraća kući i razmišlja. I prvo osjeća veliku krivnju jer je prevario suprugu. I onda pomisli, pa dobro, bar osjećam krivnju, dakle nisam skroz izgubio moralni kompas. I onda pomisli, joj, pomisao da nisam skroz izgubio moralni kompas jer osjećam krivnju, je tako jeftini pokušaj sebe iskupiti. A onda pomisli, a vidiš koliko imam dobru samospoznaju da shvaćam da je pomisao i tako dalje, jel? Sad bi svojim studentima dao zadatak da napišu priču dalje sa još 2 iteracije. Poanta priče je da osjećaj krivnje i spoznaja da je činjenica da je osjećaj krivnje dokaz moralnog kompasa. Da te dvije stvari nestanu u jednu svijest. Pomišljanjem ovog drugoga, da je činjenica da imam osjećaj krivnje dokaz postojanja moralnog kompasa, ta činjenica mijenja ovo prvo, mijenja samu krivnju. Onda nju u neku ruku nju podkopava. I tako je naravno i sa sljedećim. Dakle, misao da ima moralni kompas jest jeftini pokušaj iskupljenja za grijeh, to je ispravno, ali sama ta misao potkopava ovu sljedeću. Dakle, smatram da je pomisao akomodacija je nešto što se nama događa jer smo ljudi, da je ta pomisao isto tako nekompatibilna sa emocijom tuge. Završit ću na vrijeme. Dolazim do prvog zaključka od 2. Prvi zaključak je da se nekad ne može biti svjestan predmeta emocije istodobno s psihološkom činjenicom da se osjeća ta emocija. Vi imate emociju, to je svijest predmeta, i psihološku činjenicu da doživljavate tu emociju i to se ne može biti svjesno u jednoj svijesti. Sad, ako znate malo filozofiju, to je primjena ideje da se ne može uvijek integrirati subjektivna perspektiva sa objektivnom perspektivom na tu subjektivnu perspektivu. To je tema Nagelove knjige Pogled niotkud, The View from Nowhere, gdje je poanta upravo ta da se subjektivno i objektivno ne može integrirati. I moram priznat, dugo sam na ovome radio i dugo sam opisivao svoju glavnu tezu kroz metaforu dvoslike i onda sam ponovno išao čitati Nagela, ne znam, svakih 3-4 godine čitam Nagela, to je ovako mali ritual. I onda sam vidio da Nagel sam koristi pojam dvoslike. Tako da moram njega kreditirati, to sam pročitao i nekako mi je to ostalo, onda sam zaboravio, onda sam ponovno pronašao i onda sam vidio da sam to zapravo naučio od Nagela. Dodao bi 2 kratke napomene. Dakle, ideja dvoslike se razlikuje od ideje oscilacije. Ideja nije da u jednom trenutku tugujem i mislim tuga će biti beskrajna, a u drugom trenutku vidim sebe kao čovjeka koji tuguje iz nekih funkcionalnih razloga. Dakle, nije da osciliram i da zapravo stalno gubim šta se zbiva. Ne, u nekom smislu riječi shvaćam obje perspektive. Zato dvoslika. Dvoslika nije oscilacija, dvoslika je određena stabilna nestabilnost. Tako je dvoslika. Kad osjećate dvosliku, kad stavite prst vrlo blizu, nije da oscilirate, nego nekako vidite taj prst nejasno. A drugo, ovo je za moje prijatelje hegelijanere, imam neke jako dobre prijatelje iz Leipziga koji jako vole Hegela i oni su mi rekli, pa gledaj, time što si ti opisao tu dvosliku, ti si već zapravo izvršio sublaciju tvog problema i to ti je zapravo tvoje rješenje. I ja bih tvrdio da dvoslika nije sublacija. Dakle, time da smo opisali tu situaciju kao dvosliku,
nismo riješili problem. Možemo o tome razgovarati, ako vam je ta Hegelovska ideja bliska. U zadnjih 5-10 minuta vratio bih se onda, ajmo reći, malo više analitičkoj filozofiji. I htio bih reći da ta spoznaja, da postoji teoretska perspektiva na tugu i na emocije, nudi mogućnost objašnjenja racionalnosti akomodacije. Dakle, akomodacija je racionalna, ali bez razloga. I zato ona ostaje neshvaćena. Dakle, racionalnost akomodacije možemo shvatiti samo iz jedne određene teoretske perspektive na sebe, ali ne iz perspektive emocija. Dakle, u samoj tugi, iskustvu tuge ne mogu ukazati na razloge iz koje bi bilo ispravno da tuga prolazi. Jedini razlogi koji bi bili ispravni bi pokazali da se smrt nije dogodila. Dakle, teza koju zastupam je da je empirijska stvarnost emocija nešto što nam ne daje razloge, nego uvjete za razloge. I da tako indirektno utječe na razloge. Dakle, razlozi za emociju su funkcija ne samo predmeta emocija, nego i njezine empirijske stvarnosti. Oprostite, to je jako apstraktno, sad već sam dulje pričao, ali daću vam primjere da vam to približim. Na primjer, razlozi za tugu su funkcija ne samo gubitka, nego i empirijske stvarnosti da je tuga proces odvajanja. Ako je. Ne tvrdim da je to empirijska stvarnost, ali recimo sa Freudom. Meni je majka bila Freudijaner, pa možda je to relevantno. Recimo sa Freudom da je tuga proces odvajanja i recimo da je to njezina empirijska stvarnost. Dakle, gdje smo u procesu odvajanja je uvjet za razlog za tugovanje, ali nije razlog. Dakle, ne mogu misliti, evo, prošao sam prve dvije faze, libido mi se donekle odvojio, dakle, imam još 2 tjedna. Nije tako, ne mogu iz perspektive emocije shvatiti promjenu u razlogu, ali kako prolazim kroz taj proces odvajanja, mijenjaju se uvjeti za razloge. Da bi to malo bolje teoretizirao, interpretirao bi racionalnost emocija kao primjer takozvanog, to sam ja preveo kao pragmatičko zadiranje. Engleski termin je pragmatic encroachment i to je razmjerno dosadna literatura u epistemologiji o tome kako praktičnost vjerovanja utječe na vjerovanje bez da je ona razlog za vjerovanje. Krećem ponovno s primjerom. I to je primjer iz verzije pragmatičkog zadiranja koje predstavlja Kate Nolfi. Ako znate tu literaturu, to je netipična verzija, jer Nolfi, za razliku od ovih drugih, govori o funkcionalnoj ulozi uvjerenja i smatra funkcionalnu ulogu uvjerenja tim pragmatičkim faktorom koji utječe na racionalnost. U standardnoj literaturi nije funkcionalna uloga, nego je takozvani stakes. Ne znam. Moram. Ulog. Da. Hvala. Dakle, evo Nolfi. Funkcionalna uloga uvjerenja utječe na racionalnost uvjerenja, kao što funkcionalna uloga zemljovidne karte utječe na prikladnost karte. Na primjer, funkcionalna uloga karte podzemne željeznice jest omogućiti nam doći na naša odredišta. A da bi karta podzemne željeznice ispunila tu funkcionalnu ulogu, ona ima neka izobličenja. Na primjer, stanice u centru grada su malo raširene, a stanice izvan grada su skupljene. Da to nije tako, onda bi karta ili bila, centar bi bio jedna točka jer su stanice jako blizu, ili bi karta bila toliko ogromna da je ljudi zapravo ne bi morali koristiti. Dakle, dobra, funkcionalna zemljovidna karta podzemne željeznice ima izobličenja i ta izobličenja su racionalna s obzirom na funkcionalnu ulogu te karte.
Dolfina ideja je što vrijedi za zemljopisnu kartu, to vrijedi za naša općenito za uvjerenja. Jer šta su uvjerenja? Uvjerenja su jednostavno naša, ne samo zemljovidna karta, nego naša karta svega. Jel? I naša karta svega, svijeta i drugih i sve, isto ima nekakva izobličenja da bi nam pomogla, da bi izvršila svoju funkcionalnu ulogu, a funkcionalna uloga uvjerenja je omogućiti nam postići naše ciljeve. Dakle, izvršiti ono što želimo izvršiti. I sad, Norfina ideja je da izobličenje uvjerenja nije predmet uvjerenja. Dakle, to izobličenje nije tematizirano u karti. Dakle, moramo zamisliti da zemljopisna karta ne kaže da nije dostojna. Nego to izobličenje je u pozadini. To izobličenje zemljovidne karte je nešto što neko kod nju crta. Dakle, iz neke perspektive kreacije koje neko to uvodi. Dakle, to izobličenje se može samo shvatiti iz teoretske perspektive na to što je zemljovidna karta. A ne shvaća se iz same karte. Isto tako je po Nolfi sa uvjerenjima. Postoji određeno izobličenje. Standardni primjer iz psihološke literature je pretjerani optimizam. Pretjerani optimizam je navodno vrlo koristan kako bi se postiglo svoje ciljeve. Tu se postavlja problem depresivnog realizma. Činjenica da ljudi koji su depresivni imaju puno bolji vid o sebi i svijetu. Ne tvrdim da je to empirijski ispravno. Ja se ne bavim empirijskim stvarima. Nadam se da ste shvatili kako to funkcionira, barem u primjeru zemljovidne karte. I sad, ja to mislim jednostavno prenijeti na emocije. Funkcionalna uloga emocija utječe na racionalnost emocija, ali ona nije dio predmeta emocija. Na primjer, ako je funkcionalna uloga tuge odvajanje od izgubljenoga, onda zaista postane racionalno prestati tugovati kad se taj proces odvajanja izvrši. Međutim, budući da predmet tuge nije njezina funkcionalna uloga, to nećemo shvatiti time da shvatimo razlog za tugu, predmet, kao stanice, kad shvatimo. To je nešto što možemo shvatiti samo izvana, kroz teoretsko razmišljanje o ulozi koju tuga igra u našoj psihologiji. Dakle, to je pragmatičko zadiranje u slučaju emocija. Dolazim do zaključka kojeg tražim, čekaj. Ovako izgleda. Zaključak je ovakav. Zagonetka akomodacije zapravo upućuje na jedan nepomirljivi trenutak u našem emocionalnom životu. Upućuje na dvosliku bića koja je istodobno i svijest, tuga, i predmet svijesti. Neko ko tuguje iz određenih razloga, odnosno koji prolazi proces odvajanja koji ima funkcionalnu ulogu. Mi smo bića koja su istodobno i svijest i predmet svijesti, koji su istodobno i subjekt i objekt. Kad to postavite ovako, onda ja mislim da možete vidjeti da pravi filozofski pristup ovom problemu nije rješenje tog problema. Zato jer mi jesmo i subjekt i objekt. Kada smo tražili od filozofije da riješi ovaj problem, smatrali bismo naše emocionalne živote prejednostavnim, a filozofiju preutješnom. Hvala.